Film je remake deal. I ne samo remake dijelo horror kinematografije, i ne samo remake dijelo tog serijala, nego generalno remake dijelo svjetske kinematografije. After that, what happens then? Your whole life happens then, John Kramer. According to these scans, the tumor was never removed. How much time do I have? Pozdrav svima, evo vidimo se u još jednom videu. Prošlo je nekoliko mjeseci od kad se nismo vidjeli. Nisam sad namjeravao raditi neke specijalne videe. Gledam horror filmove, generalno gledam filmove i na plazmi televizoru i na 4K televizoru. Isprobavam razne opcije, 3D, 4K, Dolby Vision itd. itd. Ali ovo sam sad nedavno pogledao u kinu Saw X, odnosno Slagajte strave 10. dio. Ukratko, film je remek djelo. Ovo je nevjerojatno. Ja sam u kinu taj film gledao i nisam mogao vjerovati šta ja to gledam. Jer generalno Slagalica strave, ja sam prije puno godina pogledao, mislim, drugi i šesti. Prije 7, 8, 10 godina. I odustao sam, nije me više to zanimalo. I odlučio sam eto otići u kino, eto, nisam imao šta raditi pametnije. To veće između 6 i 8, pa sam otišao da vidim šta, jesu li igdje dogurali dalje, i film je remek djela. Taj redatelj, ne mogu se sad sjetiti imena, on je režirao već jedan dio Slagalice strave, ali ovo, koliko je taj redatelj shvatio i produbio bit filma, znači, ta esencija filma, kakva je u Slagalice strave 10, nije bila u ranim filmovima. Film je remek djela. I ne samo remek djelo horror kinematografije. I ne samo remek djelo tog serijala, nego generalno remek djelo svjetske kinematografije. Nikad na filmu nije viđeno. Osim onaj film s Michael Keatonom i Nicole Kidman, kad je on obolio od raka, ima još par mjeseci života, pa onda djetetu snima video o sebi kad umre, da to dijete, jel žena mu je trudna, da to dijete da zna kakav moj tad bio, ali to sad ne, apsolutno nikakve veze s ovim. Iako je to dosta, smatra se poznatim filmom koji istražuje to pitanje karcinoma, u tom smislu na koji način to utječe na čovjeka mentalno. Ali ovaj, Slagalica strave 10, nikad na filmu nisam vidio da je na taj način istražen odnos čovjekovog mentalnog zdravlja sa karcinomom kojeg taj čovjek dobije. Taj film je Slagalica strave i dobar dio filma je to mučenje, ubijanje, dijelovi tijela, puno krvi, krvi do koljena. Ali sam film govori o čovjeku koji pokušava se izliječiti od raka. I taj prvi dio filma ja sam gledao i nisam mogao vjerovati šta vidim. Cijeli film, čak i te kasnije scene gdje ima doista puno nasilja i krvi do koljeni, su jako vješto izrađene. Nikad Slagalica strave ovako kvalitetno nije bila napravljena kao ovaj film. I mislim da je ovo povijesna godina za horror film, jer ja bih rekao da je to prvi put u povijesti, najvjerojatnije je. U povijesti, ne samo horror filma, u povijesti filma generalno, da je nastavak, i to 10. nastavak, da je bio bolji od samog originala. Mislim da je ovo prvi put ikada u povijesti filma viđen. Sad, sa Slagalicom strave 10. Nikad prije, ali nikad, u jednom filmu, nastavak, a posebice, a kamoli 10. dio da je bio bolji od originala ili nekog od prvih tih nastavaka. Tako da, film je još u kinima, ja svim ljubiteljima horora predlažem da odu ovo pogledati, i ne samo ljubiteljima horora, generalno svim ljubiteljima kinematografije. Upozoravam, ima mučnih, neugodnih scena. Ali sam film kao film je remek djelo. Tu je svaka scena na mjestu, svaki zvuk, fotografija, videografija, gradacija boja, glazba,
kadrovi, gluma, glumci, remek djelo. Ja doista ne mogu vjerovati. Ja sam inače i redatelj i filmski producent. To što je taj redatelj uspio izvest u Slagajte strave 10. To je nevjerojatno. To izvesti sa tim materijalom kojim imaš. Remek djelo. I nisam samo ja ostao začuđen. Pogledajte kritike na internetu. Svi su ostali začuđeni. I kritičari, i publika, i svi. Tako da, eto, moje preporuke za taj film. Budite pozdravljeni i vidimo se u sljedećem videu.